Pozdrav svima! Danas vam pripremam 5. šejk za mršavljenje, a koji se razlikuje od prethodnih jer ću ga raditi na bazi biljnog mlijeka, tako da vjerujem da će se svidjeti svima vama koji volite mliječni okus šejka. Također sve ostale šejkove za mršavljenje pogledajte na našem kanalu i izaberite si one koji vam se najviše sviđa. Kokosovo mlijeko ne sadrži laktozu i odlična je zamjena za klasično mlijeko. Smanjuje nakupljanje masnog tkiva u području abdomena, odnosno pospješuje njegovo topljenje. Menta pomaže pri razgradnji masnoća te smanjuje apetit. Pospješuje mršavljenje jer ima diuretičko djelovanje i ubrzava metabolizam. Zobene pahuljice ranije moramo namočiti jer tada nabubre i u našem želucu zauzmu puno mjesta, a za nas to znači da je manja porcija dovoljna da se dugo osjećamo sitima. Kupine su odličan izvor aminokiselina i esencijalnih vlakana, što direktno utječe na naš probavni sustav, a bez ikakve opasnosti od štetnog kolesterola. Rezultati znanstvenih istraživanja pokazali su da pektin iz kruške učinkovito smanjuje nivo šećera u krvi, ponaša se kao diuretik i ima blagi laksativni učinak. Ako imate neki vaš recept za mršavljenje ili mi želite postaviti pitanje, slobodno to napravite dole u komentarima. I za još brže mršavljenje na mom Instagram profilu skinite zlatna pravila kombiniranja namirnica koja će vam pomoći održati tjelesnu težinu. Ako vam se svidi ovaj video, lajkajte ga, šerajte ga i prijavite se na naš kanal.